Što više objašnjavate sebe, ljudi vas često manje poštuju. Većina misli da će dobiti razumijevanje ako dovoljno objasni svoje namjere, ali psihologija ljudi funkcioniše drugačije. Kada stalno objašnjavate, pravdate se, dokazujete svoje namjere, ljudi počinju osjećati jednu stvar: nesigurnost. I upravo zato tihi ljudi često djeluju mnogo moćnije. Većina ljudi ne objašnjava sebe zbog logike. Objašnjava zbog straha. Straha da će biti pogrešno shvaćeni, odbijeni, osuđeni, odbačeni. I zato pokušavaju kontrolisati tuđe mišljenje. Govore previše. Objašnjavaju svaki detalj. Pravdaju svoje odluke, nadajući se da će ih ljudi razumjeti. Ali što više pokušavate uvjeriti ljude u svoju vrijednost, to više djelujete nesigurno. Jer psihološki jaka osoba ne osjeća potrebu da konstantno dokazuje sebe. Manipulator veoma brzo primijeti kada osoba ima potrebu da se stalno pravda, jer tada zna, ta osoba traži odobrenje. I upravo tada počinje psihološka kontrola. Manipulator namjerno izaziva krivicu, tjera vas da se objašnjavate, pomjera granice, testira koliko ćete tolerisati, a vi trošite energiju pokušavajući dokazati da niste loša osoba. I upravo tu većina izgubi emocionalnu kontrolu. Jer osoba koja se stalno pravda polako počinje gubiti vlastiti autoritet. Tihi ljudi često djeluju sigurnije, ne zato što znaju više, nego zato što ne osjećaju potrebu da objašnjavaju sve. Oni razumiju. Neće vas svi razumjeti. I to ih ne uništava emocionalno. Psihološki jaka osoba ne ulazi u svaku raspravu, ne dokazuje svoju vrijednost svima, ne troši energiju na ljude koji su već odlučili kako vas vide. I upravo zato tišina često djeluje moćnije od 1000 riječi. Jer mir pokazuje kontrolu, a konstantno objašnjavanje često pokazuje unutrašnji strah. Najveća promjena nastaje kada shvatite: ne morate biti razumljivi svima. Ne morate opravdavati svaki svoj izbor. Ne morate objašnjavati svoje granice, svoju distancu, svoje ne, svoj mir. Jer ljudi koji vas zaista poštuju neće tražiti da dokazujete svoju vrijednost konstantno. A oni koji žele kontrolu nad vama uvijek će tražiti još objašnjenja. Većina ljudi cijeli život pokušava biti prihvaćena, shvaćena, odobrena od drugih. I upravo zato izgube sebe. Prava emocionalna snaga nije u tome da vas svi razumiju. Prava snaga je da ostanete mirni čak i kada vas pogrešno shvate. Jer osoba koja zna svoju vrijednost ne osjeća potrebu da je konstantno objašnjava svijetu. Ako vas je ovo potaknulo na razmišljanje, pogledajte naš novi detaljni video o ovoj temi na kanalu Treba.